Sve se češće u javnosti raspravlja o povratku iseljeništva, prije svega na područje Republike Hrvatske, no postoje razmišljanja da se to isto pitanje sustavnije pokrene za Bosnu i Hercegovinu. Kako zaobići zapreke poput državljanstva i što kažu različiti dionici ovih priča, donose iduće minute. Pametan marketinški potez ili stvarna inicijativa? Oglas u Argentini za posao u Hrvatskoj možda će biti češća pojava. Uvoz strane radne snage je realnost, a zašto to ne bi bili oni koji imaju hrvatske korijene? Mnogi od njih bez znanja jezika i državljanstva, što se pokušava riješiti prije svega za zanimanja poput liječničkih. Jer ako gledate povratnike iz zapadnoevropskih zemalja, pogotovo ovi što su iselili za 10-15 godina, mi ih možemo reći da su to suvremeni migranti. Pitanje je koliko su oni u stvari iseljenici. Možda su i cirkularni, znači tu su malo, vraćaju se. Ali potencijal nam je upravo u potomcima, pogotovo što su to u stvari visoko obrazovani mladi ljudi koji bi znači došli s obiteljima. Institut trenutno radi na dva integracijska projekta, ali ova ideja je prema razmišljanjima većine političara itekako privlačna i jedino ostvariva ako će biti uključen širok krug od vlade, udruga pa do ureda predsjednika. Ja mislim da moramo krenuti u tom smjeru. Kada govorimo o cjelokupnoj našoj ovoj novoj i staroj dijaspori i ovoj koja je trenutno u EU, ali posebno mislim da je ovo dobar put Latinska Amerika, gdje jedan dobar dio ljudi ne živi sada ni dobro ni sigurno i Hrvatska je, dakle, što se tiče standarda života sad u prednosti. Gdje je u ovoj priči Bosna i Hercegovina? Drugačije uređena i ekonomski slabija, ipak ima hrvatske krajeve koji također nude spomenute komparativne prednosti kvalitete života. Ako ste prvi put ovdje i povratnik, potrebna vam je, pretpostavljamo, i mala pomoć. Ovo je gospodarska zona Knešpolje u Širokom Brijegu i neslužbeno doznajemo da su i neke tvrtke odavde povratnicima, primjerice iz Južne Amerike, spremne ponuditi posao. No dobiti boravak u BiH bilo privremeno, bilo stalno nije lako. S druge strane, ako živite u dijaspori te imate pravo na BiH državljanstvo, zašto ga ne zatražiti? Zbog lakšeg reguliranja pravnih pitanja pa i političkog sudjelovanja, grupa iseljenika je pokrenula animiranje. I tu je suradnja Hrvata s ovu i s onu stranu granice vrlo odlična i pokazala se je li ispravnim. I smatram da ako budemo svi mi zajedno odrađivali taj posao i olakšavali ljudima i pričali o tome što je vrlo bitno, da ne mora niko strahovati ako ima hrvatsko državljanstvo i izvadi određene dokumente u Bosni i Hercegovini slično da bi strahovao za hrvatsko državljanstvo, ne da pače, to moramo mijenjati. Za BiH državljanstvo u ovom slučaju nisu potrebne skupe odvjetničke usluge i puno vremena, ali vrijeme gube Hrvati Južne Amerike sa samo tri veleposlanstva, ona u Argentini, Brazilu i Čileu i konzulatima pretrpanim različitim upitima. 2024. godina će nam pružiti odgovor idemo li u dobrom smjeru.